Drage pratiteljice i puno poštovani pratitelji, evo nas ponovno zajedno u najnovijem prilogu iz naše Like, iz koje vas najsrdačnije pozdravljam, ma gdje bili. Hvala svima koji komentirate, lajkate i pratite moje priloge. Danas vas cestom D1, koja ide od mora prema unutrašnjosti, a preko ličkog sela Jošani, vodim do ličkog sela Pećani. U ličkom selu Pećani, ako niste znali, rodila se Jovanka Budisavljević Broz, ili prva dama bivše Jugoslavije. U ličkom selu Pećani preživjela je svoje djetinjstvo. Jovanka je, kao i mnoge druge ličke djevojčice i djevojke, bila pastirica. A ispričao mi je to jednom prilikom pokojni mještanin Jošana Mane Manojlović. A koliko je Jovanka Budisavljević Broz bila u svojem životu kao prva dama, pozitivna ili negativna, reći će povijest ili historija. No, da to vrijeme ne možemo negirati, jer smo mnogi živjeli u tom vremenu. Možda će mi neki predbaciti da sam jugonostalgičar, no nisam. Iako sam u tom periodu imao jako lijepo djetinjstvo, iako mi niko iz familije nije bio u komunističkoj partiji. Bilo je to vrijeme kada učenici nisu smjeli verbalno ni fizički napadati svoje nastavnike ili profesore. No danas, u vrijeme velike demokracije, napadaju ih čak fizički. To se dogodilo neki dan kad je jadni profesor završio mjesec dana u istražnom zatvoru. Samo zato što se branio od nasilnih huligana učenika. E pa razmislite u kakvoj mi to danas demokraciji živimo. I nije li nastao problem u onom trenutku kada je odgoj naše djece preuzela demokratska država? No pustimo to, a ja još uvijek laganom vožnjom prelazim preko ličkog sela Jošani. I ovo ličko selo, kao i mnoga druga, zapušteno je i napušteno od ljudi. Tu i tamo vide se pokoji tragovi života. Ovdje opet izlazim na cestu D1 koja me vodi prema ličkom selu Pećani. Upravo sam ovaj trenutak ušao u ličko selo Pećane.
Polako pokušavam obilaziti svaku uličicu sela koje se smjestilo ispod samog brda. I u ovom ličkom selu vide se rijetki tragovi života. A sad ću vas odvesti na mjesto gdje su ostali samo temelji kuće Jovanke Budisavljević Bros. A da Jovanka kao prva dama bivše Jugoslavije za svoje selo nije učinila baš ništa, govore vam ovi snimci. A ovo je putelja koji vodi do temelja Jovankine rodne kuće. Ispred mene našla se prepreka u vidu srušene šljive, pa dalje moram pješke. Oko mene je kaos napuštenog sela. A ovo su temelji kuće gdje se rodila Jovanka Budisavljević Bros. Vjerujte mi, vrlo teško ih je pronaći. A u ovoj kući živjela je navodno Jovankina tetka. I tako, bila je to priča o djetinjstvu i rodnom selu osobe koja je obilježila veliki dio povijesti bivše Jugoslavije. Iako je na selo Pećane pao suton, još jednom iz zraka pokušavam snimiti mjesto gdje se rodila Jovanka Budisavljević Bros. Laganom vožnjom odlazim iz ovog tužnog i nesretnog sela iz kojega vas, dragi moji, najsrdačnije pozdravljam ma gdje bili.